Danila. Sanjao je da promijeni svijet i učini ga boljim. A to mu je kuća bio. Za svoj veliki poduhvat izabrao je malo ribarsko mjesto na obali Skadarskog jezera. Savina Geršak i Dragan Nikolić u filmu Živka Nikolića. Počne makar je, ako Boga znate. Čudo neviđeno. Utorak u 22. Drugi program.